područje crta i reći šta ćemo sad. Ono, tipa, ja mislim da Kinezi računaju na taj moment u kojem će jednostavno tražiti novi balans ono, odnosa svjetske vjere. Mislim, Kinezima isto nije u interesu da imaju valutu, ono, dolare, koje nas više ništa neće moći kupiti u trenu kada ono kupimo. Onda u tom trenu, šta sad, ili ćemo ići ratovati, ono, ili ćemo ići krenuti od nula. Ali problem je u tome, postoje kao teorije da Kinezi više prvo ne pokušavaju prioritirati svoje one industrije da bude ne ono eksport na ali ti ne sam to pravite zemlje od milijarda stavlika. Pa, treba svijeti kako to funkcionira. Official unemployed 13 milijuna, actual 23 milijuna.